Hvala našem kvartetu na ovoj predivnoj izvedbi himne Republike Hrvatske. Dopustite mi da ispred javne ustanove Park prirode Biokovo pozdravim naše visoke uzvanike, gospodina Marija Šiljega, izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Igora Krajtmera, ravnatelja Uprave za zaštitu prirode, gospodina Stipu Čovelja, zamjenika župana Splitsko-dalmatinske županije, gospodina Miroslava Gaću, načelnika općine Zagvozd, gospođu Vlatku Gulan-Zetić ispred Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, gospođu Davorku Hajduković ispred Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospodina Dina Beritića, Dedame, Anu Ujičić i Andreju Jajtić ispred Središnje agencije za financiranje i ugovaranje projekata Europske unije. Pozdravljam i naše uzvanike i suradnike sa sveučilišta u Zadru, izvanrednog profesora na odjelu za arheologiju Željka Miletića i doktoricu znanosti, pročelnicu odjela za povijest umjetnosti Silviju Beganac. Pozdrav upućujemo i don Ivanu Perišu koji će dati blagoslov. Zadovoljstvo nam je pozdraviti i kolege iz Parkova prirode i Sršena, ravnatelja Nacionalnog parka Mljet. Nataliju Andačić, ravnateljicu Nacionalnog parka Paklenica. Te Gorana Radonića, stručnog voditelja u Parku prirode Papuk. Sa nama su danas i Domagoj Lažita, ravnatelj javne ustanove More i Krš, Tomislava Maratović-Jurković. Tomislava Maratović-Jurković ispred javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode iz Gospića, te predstavnica javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Šibenik, pa pljesak za njih. Dobar dan svima, dobar dan izaslaniku predsjednika Republike Hrvatske, dobar dan ravnatelju Uprave zaštite prirode i svim ostalim uzvanicima. Teško je, a nekako lako što bi rekli. Veliki je trud za nas, evo kao što vidite, puno smo radili, posebna zahvala idu svim našim zaposlenicima javno ustanovim Park prirode Biokovo koji su doveli da ovaj prekrasni objekat, kao što ga sada vidite, bude ovakav kakav je. Kao što je naša Ružana spomenula, nekada je u župi bilo preko 1000 stanovnika. U zadnjem popisu 30 i nekoliko. Nadamo se da ćemo s ovim projektom i ovim prezidentskim centrom koje smo napravili ponovno oživjeti ovaj kraj, kako turistički, tako i s onim najvrednijim, a to je stanovništvo. Centar je uistinu krasan, vrijednost samoga centra je 11 milijuna kuna, sufinanciran je sredstvima Europske unije i Fonda za zaštitu okoliša. Na njemu su radili ne samo naši djelatnici, nego i drugi suradnici i na tome im uistinu hvala. Ne bih htio puno dužiti, ne bih htio biti
ono što se kaže, pomalo i dosadan, ali zbilja jedan poseban trenutak za mene. Hvala vam svima što ste došli, uživajte, prođite kroz centar, dovedite ono najvrijednije što imate, svoju djecu, svoje učenike, svoje vrtićku uzrast, neka dođu, neka vidu kako je se nekad živjelo na Biokovu, što možemo pronaći na Biokovu, od flore, od faune, mitova na Biokovu i svega druge. Još jednom hvala svima što ste došli. Hvala našem redu. Iznena mi je čast i zadovoljstvo u ime općine Zagvozdu i svoje osobno ime pozdraviti. Prije svega gospodina Marija Šiljega, izaslanika predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Gospodina Stipu Čovjelja, zamjenika županije Splitsko-dalmatinske. Gospodina ravnatelja Slavu Jakšu, ravnatelja ustanove Park prirode Biokovo. Pozdravljam i doktora Gorana Roglića, sina akademika Josipa Roglića. Pozdravljam i sve prisutne, s obzirom da nisam znao da će biti u ovakvom broju, pa evo da ne bi koga i priskočio. Pozdravljam kolege gradonačelnike i kolege načelnike. Volimo naše zavičaje. Kao brižna majka, od nevremena me zaklonilo. Na njegovim obroncima, između Svetoga Jure i Ilije, zori plavetnilo. Moje oči na njima počivaju, ljubav iz kreoleka biju. A ljeti, kad udare omarine, zacakle se oči od umora i vina. S poskokom skače po stjenama, iskaču oči od mirisa i miline. Duša moja spokojno, u njedrima mu sniva i ostaće tamo dok me bude živa. A kad jednom k nebu se uzdigne, ostaće samo kosti u zagrljaju planine. Da svima i zahvala onima koji su najzaslužniji za ovo. Da ne imenujem sam pojedinačno. Šta da vam kažem? Veliki otac je nenadmašan. Njega ne može nikakav potomstvo nadmašiti. Nažalost, tako je to. Kod nas kontinuiteta ne postoji. Veliki ljudi ne odgajaju drugu veliku djecu. Kao što bi bilo logično. Ali moj otac je bio toliko istinno ljubiv, toliko pošten, toliko vrijedan i toliko zaljubljen, mene emocije, u to Biokovo, u taj kraj, da to se ne može riješiti opisat. I da čini mi se da kad je upisao biografiju, to je bilo nešto najprirodnije što je mogao napraviti u životu. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znaćeš sve što treba znati. Teško je za ovakve emotivne iskrene riječi doktora reći nešto suvislo i pametno. Slavo, hvala ti što si me stavio da sam idući na redu. Poštovani ravnatelju, poštovani djelatnici parka prirode Biokovo, poštovani uzvanici, već čašću i redom pozdravljeni, drage obitelji akademika Roglića, drage župljanke i župljani, osobita mi je čast pozdraviti vas u svoje osobno ime, u ime župana gospodina Blaženka Lobana, u ime ovdje prisutnih
Marina Ulića, županijskog vijećnika i domovima žete. Dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske gospodina Andreja Plenkovića, u ime ministra gospodarstva i održivog razvoja profesora Filipovića. Naravno, evo, čast mi i zadovoljstvo i biti sudomaćin ovog skupa ovdje, budući da imam tu čast i zadovoljstvo da zadnjih 4 ili 5 godina obnašam dužnost predsjednika upravnog vijeća Parka prirode Biokovo. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kadu, prekrasno zdanje i sve one koji budu ulazili i izlazili na dobrobit i na svoju korist svima nama. Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Evo, šta ko voli? Nikolina, mogla si ti doći vamo kao članica. Ali dobro, evo, neka bude sa srećom. Stisnula centra gdje sjedi zaposleni koji dočekuje sve. Centar je prodavljen slijepim osobama i slabovidnim osobama. Ono na što smo dajeli na našom konferenciji koju ćemo držati u gornjem dijelu samoga centra, spomenut ćemo sve njegove zasluge koje je činio za i geografiju, ali prvenstveno za Hrvatsku. Profesora. Ovdje možete vidjeti karte na kojima je radio i možete vidjeti ono što smo najponosni, a to je da je bio jedan od začetnika gradnje autoceste Zagreb-Split koju smo mi evo dočekali nakon toliko pustih godina. Neke biljke koje su samo za neke endeme, gdje je neke šire endeme. Fantastično. Neke cetele. Ovo ovdje je isto nešto jako interesantno, znači ovdje se mogu vidjeti neke stvari. Nešto više reći naša Nataša kada dođe vrijeme za prezentaciju. Evo sve pozdravljam još jednom. Hvala prvenstveno upravi za zaštitu prirode, hvala na razumijevanju za sve naše probleme. Hvala Središnjoj agenciji za financijsko ugovaranje. Vidite da ima okruglo oko i malenu glavu, znate da je zmija Dobrica. A ova, ajde vi mi napravite ljutu fazu da ja vidim kako vi izgledate kad se ljutite. Miša i različite kukce koje su vrste koje žive na ograničenim područjima. Čisto, Samo uzmi.